Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Izlet Express. Svaki vas tjedan vodimo na niz kulturnih i turističkih manifestacija. U idućim minutama donosimo vam zanimljivu atmosferu sa brojnih događanja, pa u nastavku pogledajte što smo vam pripremili. U ovotjednom Izlet Expressu donosimo počeo festival zdrave hrane. U Sisku otvorena izložba zbirke razglednica. Na Zagrebačkom velesajmu počeo 39. Interliber. U Kutini održana manifestacija Mladi svome gradu. Svakog vam tjedna u našoj rubrici Dogodilo se donosimo kratke priče koje su obilježile protekli tjedan. Ni danas nije iznimka. Tridesetak je izlagača iz kontinentalne Hrvatske predstavilo domaće autohtone proizvode, ekološki izrađene i bez konzervansa, te tradicijske obrte na festivalu zdrave hrane. Ovo je naš 50. jubilarni sajam koji smo znači, u dvije godine postojanja udruga, ovo je naš 50. sajam, zato smo odlučili znači, doći ovdje u Zagreb. I nude se maslinovo ulje, bučini proizvodi, rahat lokum, jabučni ocat, ima kozih, ovčjih sireva, maslinovo ulje. Bučino ulje rađeno tehnikom hladnog prešanja, za kojeg je potrebno 10 kg očišćenih koštica, izložbeni je prostor gospođe Jadranke. Ovakvi su sajmovi izvrsna prilika za prezentaciju onog najboljeg što mala obiteljska poljoprivredna gospodarstva nude. Tu sam, evo ga, izlažemo bučinovo ulje, jabučni ocat, brašno, koštice, da se ljudi bolje s tim upoznaju s kvalitetom bočinovog ulja i sa svim proizvodima ostalima. Kvaliteta je tu velika i treba približiti ljudima. Budući da je manifestaciju organizirala Ludbreška udruga, ovaj je festival zdrave hrane ujedno i poziv Zagrebčanima da posjete Ludbreg koji obiluje gastronomskim poslasticama. Na ovaj način, putem zdrave hrane, želimo se još više približiti Zagrebčanima i pozvati ih da nakon konzumacije dođu u Ludbreg i uživaju u svemu onome što naš grad može ponuditi. Mi smo daleko, samo sat vremena od vožnje autom. Festival zdrave hrane traje do 13. studenog, stoga je odlična prilika svim Zagrebčanima za kupnju proizvoda rađenih po starinskim recepturama i po promotivnim cijenama. Promatrajući razglednicu kao nositelja informacije, Državni arhiv u Sisku u povodu tjedna arhiva predstavlja 160 odabranih razglednica iz zbirke nastale na sisačkom arhivskom području. Svake godine u okviru tjedna arhiva pokušavamo predstaviti barem jedan dio gradiva. Ove godine to su razglednice kao jedan poseban nosač informacije. Moram reći da su one za nas arhiviste prije svega upravo to, nositelj informacije, i tako je koncipirana i ova izložba koju danas otvaramo. Inače, zbirka nije prevelika, moram priznati, zbirka broji svega 330 jedinica. Ja? Važno je reći da mi do tih eksponata, odnosno do tih primjeraka, dolazimo uglavnom otkupom, što danas nije baš jednostavno. Unatoč tome, zbirka iz godine u godinu raste, a najzastupljenije su razglednice najvećih urbanih centara na području županije. Inače, zbirka razglednica u Državnom arhivu u Sisku podijeljena je u 32 cjeline, ovisno o gradu ili selu koje prikazuju. Nastojali smo prikazati što više mjesta ovom izložbom, mjesta sa područja Sisačko-moslavačke županije, od ovih većih gradova kao što su Sisak, Petrinja, Kutina, Glina, do nekih manjih mjesta sa područja županije. Iako Sisačko arhivsko područje ne obuhvaća Topusko, u arhivu poklanjaju pozornosti razglednicama iz tog mjesta, ne samo jer je dio Sisačko-moslavačke županije, već je i mjesto duge lječilišne i turističke tradicije vrlo zastupljeno u ovim oblicima zapisa. Najstarija trenutačno izložena je razglednica, mislim, Karlovačke ulice u Glini, poštanske žige iz 1900. godine. Znači, ona je nekako ono najstarija koju mi trenutačno imamo. A iz cijele izložbe se zapravo može iščitati, imate kratke ovoga tekst, može se vidjeti, ajmo reći, nekakav promjene u razlinicama tijekom godina, tijekom, ajmo reći, 100 godina, koliko smo prikazali.
a i tako možete vidjeti promjene u gradovima, u mjestima koje su na tim razglednicama. Jedan arhiva i u Državnom arhivu u Sisku bio je prigoda kako bi se uz vodstvo djelatnika arhiva prošetalo i arhivskim spremištima te upoznalo reprezentativne primjerke arhivskog gradiva. Na Interliberu, Međunarodnom sajmu knjiga i učila koji će biti održan do 13. studenog, svi ljubitelji knjiga dolaze na svoje, jer će na Zagrebačkom velesajmu moći pronaći najzanimljivije štivo za sebe, između mnogih novih domaćih i stranih naslova. Posjetitelji će također moći uživati u brojnim književnim i zabavnim radionicama. Na Interliberu, Međunarodnom sajmu knjiga i učila, očekuje se dolazak hrvatskih i inozemnih autora, susreti nakladnika, knjižara i knjižničara i književne radionice. Osim najznačajnijih domaćih nakladnika koji predstavljaju bogat program izdanja s najrazličitijih područja, posjetitelji ove godine na Interliberu mogu po prvi put kupiti knjigu prevedenu s urdskog jezika. Imamo jedan dio na štandu su slikovnice i drugi dio su ozbiljne knjige, knjige za odrasle koje izdajemo. Većinom su znanstvene, ali su neke zanimljive jako, jer je recimo prvi prijevod sa urdskoga jedna knjiga napravljena. Urdski je jezik koji se u Pakistanu i Indiji govori. Slikovnice su, pola ih ima, od Julie Donaldson koja je Grubzona napisala kao znak prepoznavanja. Jedan dio imamo knjiga, 10 knjiga od Kestutisa Kasparavičusa, litavskog jednog ilustratora i pisca, i nešto imamo i domaćih na trećem. Svima kojima za oko zapne nekakva zanimljiva knjiga ili slikovnica mogu konačno odahnuti, jer se na Interliberu mogu naći knjige po sniženim cijenama. No sve posjetitelje, pogotovo one mlađe, na sajmu knjiga očekuje iznenađenje. Ko dođe imamo lutku Grubzona koji će šetati po Interliberu i dijeliti vizitke svoje, i ko pronađe Grubzona i dobije vizitku još dobije 10% popusta. Zagreb je na nekoliko dana postao istinsko središte izdavačkog stvaralaštva i gaming industrije u ovom dijelu Europe. Na 41. izložbi i Nova 2016. svoje su izume izložili brojni inovatori iz Kine, Japana i Nizozemske. Zapravo smo na neki način sad centar Europe po inovatorstvu ove godine, jer je to po veličini druga izložba u Europi, a treća u svijetu, znači što zaista nešto znači. Zato jesu te izložbe da razmijenimo svoja razmišljanja, da razmijenimo svoja znanja ukoliko je to moguće i da komercijaliziramo inovacije, što je najbitnije, jer nešto izmisliti, a da ne doživi komercijalni svoj nekakav uspjeh ili prodor na tržište, onda to i nije inovacija. Novost ove godine je otvaranje galerije Paviljona 5, gdje će se svakodnevno održavati druženja s autorima i različiti kreativni i edukativni programi, radionice stripa, crtanja igara, zabavno čitanje lektire i brojne edukativne i zabavne radionice. Educiram ljude kako igrati jednu sasvim novu, samo 4000 godina staru igru Wei Qi, koja se kod nas zove Go. Na Interliberu posjetitelji mogu dobiti brojne informacije o tečajevima. Svi koje zanima mogu doći i dobiti svoje ime na kineskom jeziku ovdje na Interliberu čim dođu odmah kod nas. Mogu naučiti igrati Go i mogu dobiti mnogo informacija, mnogo programa koji se dešavaju. Radionice i tečajevi namijenjeni su svim posjetiteljima. Ima još mnogo programa poput društvenih igara i nekih drugih kulturnih programa. Tako da, dobro nam došli, dođite. Za svu djecu, ali i za odrasle, na sajmu knjiga i učila, svi posjetitelji mogu pronaći nešto za sebe, a posebno oni koji vole igrati kvizove. Mi imamo različite, evo, na našem štandu promotivne materijale, i u sklopu evo jednog možda najatraktivnijeg je i ova naša brošura, u sklopu kojeg zapravo imamo različiti niz informacija o kineskoj kulturi, ali ima jedna mala caka da zapravo nisu navedene sve informacije, nego neke treba pronaći, i upravo ih možete naći ovdje na našoj mapi. U paviljonu broj 6 svi posjetitelji mogu saznati mnogo toga o znanosti i tehnologiji, a posebno mlađa populacija.
druga godina da se održava znanstveni kvart. Ove godine, zahvaljujući Ministarstvu kulture, Ministarstvu znanosti i obrazovanja i Gradu Zagrebu, trajemo 6 dana, znači koliko je Interliber, a zapravo je povod i obilježavanje Dana znanosti, odnosno Tjedna znanosti, koji započinje 10.11. Znači, u cijelom svijetu se na sličan način obilježava znanost i tehnologija. Posjetitelji tako mogu otkriti je li znanost bajkovita i spojiti to s književnošću i sudjelovati u brojnim radionicama. Kroz razne interaktivne fokuse, edukacije iz biologije, fizike, sudjelovati mogu zapravo u puno toga. U 6. paviljonu Udruga Bioteka posjetiteljima daje brojne informacije te educira o biologiji i ekologiji znanosti i informira i obrazuje građane. I to radimo kroz različite načine, putem naših portala, ali evo ovako zapravo radimo i uživo znanost, najčešće sa djecom, ili je to dakle svakodnevno u prostorima naše udruge, ili dakle na ovakvim događanjima. Na Interliberu se može saznati koliko ima kalorija, nešto što svakodnevno grickamo. Mislim da bi ovdje posjetitelji, naročito oni najmlađi osnovnoškolci, a čak i srednjoškolci, u svakom slučaju i svi stariji ako žele, mogu zapravo danas ovdje vidjeti, mogu zapaliti omiljene grickalice. Mislim da to inače nije poziv koje dobije svakodnevno, ali evo ovdje ima mjesto gdje zapravo mogu zapaliti grickalice i otkriti zapravo koliko kalorija ima nešto što recimo možda svakodnevno grickamo, a na ovaj način možemo saznati da nije baš i najzdravije. Posjetitelji tijekom cijelog tjedna stignu sudjelovati u ovoj zanimljivoj radionici. A vele, samo ćemo pražiti kalorije cijeli tjedan, pa ćemo vidjeti kud će nas odvesti interesi ljudi koji dođu. Ali za sada, danas, pržimo kalorije. Na Interliberu sudjeluje i udruga BIUS, čiji je osnovni cilj očuvanje i zaštita prirode. Imamo radionicu koja se zove Bića iz priča. Mi djeci pokušavamo na nekakav znanstveni, ali više onako imaginaran način predstaviti te neka bića i biologiju, možda ih zainteresirati za učenje više. Osim učenja, djeca mogu sudjelovati u različitim pokusima i saznati više o žabama, zmijama i mnogim životinjama. Pokušali smo preko gmazova predstaviti djeci zmajeve. Svi znamo naravno da zmajeni ne postoje, ali smo preko kostiju i kože pokušali njima predočiti kako to bi izgledalo kada bi stvarno bilo tako da su zmajevi postojali. Na Međunarodnom sajmu knjiga i učila, na kojem će knjige predstaviti 300 izlagača iz 12 zemalja, broj ljubitelja knjiga raste iz godine u godinu. Tako se na ovogodišnjem Interliberu očekuje dolazak oko 200.000 posjetitelja. Kutina je proteklih dana obilježila 760. rođendan. Tradicionalno za Dan grada priprema se bogati i šaroliki program, a jedna od manifestacija koje se godinama održava u sklopu Dana grada je i priredba Mladi svome gradu. O kakvoj je priredbi riječ, te što je ona ponudila ove godine, doznajemo u sljedećim minutama. Bio je ovo tek mali dijelić izvedbi s ovogodišnje priredbe Mladi svome gradu, kojom najmlađi i oni malo stariji Kutinčani svom gradu čestitaju rođendan. Prilika je to da djeca Kutine pokažu kako doživljavaju svoj grad. Ne možemo svi otići. Zastanite. Razmislite. Sjetite se.
Priredbu već više od dva desetljeća organizira kutinsko društvo Naša djeca. Društvo Naša djeca Kutina dakle, okuplja mlade ovog grada i logično je onda da se pridružimo proslavi grada, rođendana grada Kutine, pa onda tako svake godine, već 20 godina, Društvo Naša djeca znači, priređuje ovu priredbu u smislu da okupljamo škole, vrtiće i sve udruge koje se bave djecom, daju svoj prilog dakle, tom programu priredbi koju smo nazvali Mladi svome gradu. Ove godine dakle, sudjeluju kao i inače, dakle, sve osnovne škole, osnovna škola Mato Lovraka, osnovna škola Vladimira Vidića, osnovna škola Stjepana Kefelje, Zvonimira Franka, osnovna škola Banova Jaruga, znači svaka daje svoju točku, dječji vrtić Kutina također, učenički dom, Kudovi, Kudivančice, onda imamo osnovnu glazbenu školu Borisa Papandopula. Dakle, svi oni daju svoj dio programa, a Društvo Naša djeca objedinjuje sve te točke, dakle, povezuje, napravi poveznice i onda to ide kao jedan cjeloviti program. Svake godine priredba ima neki podnaslov, točnije temu na koju se odnose pripremljene izvedbe. Ove godine podnaslov je bio Grad prijatelj djece, jer Kutina uz 760. rođendan ove godine proslavlja i 10 godina nositelja statusa Grada prijatelja djece. Projekt je izuzetno važan jer se kroz njega promiču prava djece. Sve aktivnosti koje su se radile ovih 10 godina upravo su išle tim ciljem. Da djeca steknu svoja prava, da razviju neke druge sposobnosti, da pokažu svoje sposobnosti koje imaju, da razviju svoje sposobnosti i da se na taj način razvijaju u mlade osobe. Da su na pravome putu k tome, djeca i mladi Kutine pokazali su i ove godine kroz više od sat vremena priredbe. Bilo je tu folklora. Pjesme. Svaki grad bi bio grad od čokolade, kad bi moglo biti da je vječna kiša, ali lijepo molim kiša od sad kiša, ali lijepo molim kiša od sad kiša. Plesa. I raznih scenskih izvedbi. Baš volim šetati trgom predvečer, posebno kad poče light show fontana. Ljepše se nego čarana fontana u Pragu, kojima su se naše vake pile na matralcu. A što li tek one kažu na novi heliodrom ili vodeni park na mjestu nekadašnjeg bazena? Čujem da će skoro povezati cijeli grad, pa ćeš koncert s trgom moći slušati na balkonu. Odustajem od svih traženja prave istine. Odustajem od svega što sam jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak. Ako je u vama ostalo još mladinačkog šaputanja, pridružujte se. Jer hoću čuvati naše bakove, naše klupe na kojima se urezana vaše mjesto. Cijelu priču zaokružila je upravo dramska skupina Društva Naša djeca. Dramska skupina se pridružila jednom zanimljivom scenskom igrom, budući da je tema Grad Kutina prijatelj djece. Mi smo zamislili našu predstavicu kao jednu futurističku sliku o Kutini, da je Kutina postala top destinacija u koju dolaze turisti iz cijelog svijeta. I kroz tu kratku scensku igru smo tim turistima prikazali najznačajnije znamenitosti grada Kutine, a to je evangelistička crkva, nekadašnji heleši u kojem su se održavali plesnjaci, pa onda disko, naravno nezaobilazna Pazderina kuća, park Kestenova,
crkvena ulica, Čardaci, muzej Moslavina i naravno ovoga crkva Svete Marije Snježne. Naravno, to smo sve ukomponirali u jednu onako zabavnu sličicu o Kutini. Tako su djeca i mladi Kutine i ove godine na najbolji i najveseliji način svome gradu čestitali ovaj put 760. rođendan. U Izlet Ekspresu svakog vam tjedna najavljujemo manifestacije koje slijede. Stoga u rubrici Idi pa vidi pogledajte koje smo zanimljivosti za vas pripremili. Zagreb Film Festival ove će se godine održati od 12. do 20. studenog na uobičajenim gradskim lokacijama u Kino Europa, Tuškancu i u Muzeju suvremene umjetnosti. Festival će i ove godine trajati 9 dana i čak 2 vikenda, što nam donosi još veći broj projekcija, ali i filmova i programa. Velika novost 14. izdanja Zagreb Film Festivala je nova nagrada Zlatni bicikl, koja se dodjeljuje najboljem filmu iz popratnog programa Ponovno s nama. Spomenuti program uključuje nove uratke autora čije su prethodna ostvarenja prikazivana na ranim izdanjima Zagreb Film Festivala i koji su na neki način odrastali. Osim što će steći uvid u najatraktivnije i najzanimljivije igrane filmove iz čitavog svijeta, publika 14. Zagreb Film Festivala moći će se i dobro nasmijati. Uz program komedije Istoka Europe, koji uključuje najbolje predstavnike ovog žanra po izboru povjesničara filma Daniela Rafaelića, te program takozvanog mokumentaraca koji nastaje u suradnji s filmskom kritičarkom Dijanom Nenadić. Na Zagreb Film Festivalu posjetitelj očekuje i program posvećen edukativnim i praktičnim sadržajima koji će predstaviti niz radionica, predavanja panela i drugih sadržaja namijenjenim filmskim profesionalcima i mladim filmašima. U sklopu industrije održat će se i 5. izdanje radionice Moj prvi scenarij namijenjene filmašima koji pripremaju scenarij za svoj prvi dugometražni film. Svečanim paljenjem lampica 26. studenog na Zrinjevcu počet će advent u Zagrebu i to u svom najbogatijem izdanju do sada. Već poznatim prekrasnim lokacijama Zagreba pridružit će se ove zime neke nove koje će svojim atraktivnim sadržajem sigurno privući sve posjetitelje. Svi ljubitelji božićnih događanja sigurno neće propustiti advent na Gornjem gradu koji donosi popularna dvorišta, adventsko izdanje. Od 3. pa do 23. prosinca moći ćete uživati u prekrasnom programu nekih od najljepših skrivenih zagrebačkih dvorišta. Svratite u dvorišta Palače Amade, Palače Balbi, u Muzej grada Zagreba i dvorište Hrvatskog instituta za povijest za potpuni blagdanski ugođaj nekih prošlih ljepših vremena. Advent ove zime prelazi zagrebačke mostove i dolazi u Novi Zagreb, a održavat će se u Muzeju za suvremenu umjetnost i na Zagrebačkom velesajmu, gdje će svi posjetitelji uživati u ledenoj bajci Djeda Mraza cijelog prosinca. Još jedan Izlet Ekspres priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u svim pričama koje smo pripremili za vas. Svoje prijedloge i priče možete nam slati na mail izlet.ekspres@mreza.tv, a pratite nas i na portalu u Videoteci mreže. Nove zanimljive priče donosimo vam i sljedeći tjedan. A do tada, lijep vam pozdrav!